Prije samo dva mjeseca dječja igra mališana iz trebinskog naselja Varina Gruda izgledala je ovako. Danas je to sasvim nešto drugo. Mališani su zadovoljni što su dobili novo igralište i ono što je najbitnije za njih, bezbjedno je. Super je osjećaj. Hvala Bogu, sada imamo igralište, možemo se igrati da nisu više na cesti. Ne znam šta da kažem, sem hvala opštini, hvala gradu Trebinju i nevladinom sektoru. Poznajem da će vi sad ovo igralište koristiti kad ste koristili ulicu. Pa hoćemo, dosta ćemo više da budemo ovdje nego što smo obično bili na polju. Ovo nam je pun pogodak zato što sad ćemo imati koše i golove što prije nismo imali. Djeca su zadovoljna, ali roditelji možda još više. Mališani imaju svoje igralište, ali na novo izgrađenom igralištu bit će bezbjedniji. Jako smo sretni što smo došli do cilja poslije 9 mjeseci vođenja ove kampanje. Pa nema ništa ljepše nego vidjeti ovu djecu i koliko su nam pomogli i sve ovo sad da organizujemo i da postavimo i da donesu. Je li ima išta ljepše od ovog smijeha dječijeg i zadovoljstva i sreće? Pa evo, konačno znači, poslije evo nekoliko godina naše upornosti i zahtijevanja, a konačno evo i razumijevanja lokalnih vlasti uz malu pomoć nevladinog sektora koji nas je malo uputio u čitavu tu proceduru, kako putem neke kampanje ubrzati stvari, mogu je da obavijestim na radost djece, a i roditelja naravno, da smo priveli kraju radove na izgradnji sportskog terena na Varinoj Grudi. Ono što su obećali, gradska vlast je ispunula. Sami su dali rok od 60 dana da će izgraditi igralište i to su učinili. Pa jeste onaj što je najveći dio posla trebao da se uradi, on je i završen. Možemo reći da je ostalo još ovdje farbanje ograde, a koš i golovi su poručeni, tako da u narednih 5-6 dana će biti isporučeni, postavljeni ovdje i posle toga će biti isrtano igralište. Najavili smo prije otprilike tamo nekih 2 mjeseca da ćemo pokrenuti i završiti radove i evo vidimo da je to tako i urađeno. Nadam se da će ovaj teren da bude maksimalno korišten, to jest da će što više djece da bude na njemu, neće više morati biti na ulici, tako da onaj cilj koji smo svi zajedno imali, stanovnici Varine Grude kao gradska uprava, će da bude ispunjen. Pokrenuta inicijativa, mi smo je prihvatili, naravno samo od početka imali smo malo poteškoća da nađemo adekvatnu lokaciju koja bi bila dobra, da nije na ulici, da je, da kažem, opštinsko gradsko zemljište i evo, iznašli smo rješenje i kao što vidite, evo, u nekih 60 dana uspjeli smo da završimo ovo skoro pa sve. Naravno, u skorije vrijeme stižu i golovi i koševi, bit će i osvjetljeno. Za ovim danom završen je projekat pod nazivom Više od igre, koji je trajao 9 mjeseci i uspješno je priveden kraju.